Pozdrav svima i dobrodošli u seriju video zapisa u kojima ćemo se baviti sa MATLABom. MATLAB se najjednostavnije pokreće tako da upišete ime MATLAB u run prozor. Pri tome pazite da ne klikate ove opcije Activate, Deactivate, nego znači verziju MATLABa koju imate instaliranu. Na TVZ-u mi trenutno imamo ovu verziju 2013a. Pričekate dok se MATLAB otvori i nakon što je taj proces završio, upoznat ćemo se najprije sa okruženjem koje vidite nakon pokretanja MATLABa. Ono što je nama glavni prozor u MATLABu je command window, dakle to je prozor u kojem unosimo naredbe. Uz command window imate s lijeve strane po defaultu current folder, dakle to je mjesto gdje možete namjestiti inače tekući ili radni direktorij MATLABa. Po defaultu je on postavljen na My Documents MATLAB. Međutim, na nekim instalacijama MATLABa je to nešto drugačije. U svakom slučaju treba obratiti pozornost na tekući direktorij, jer ćete ga nekad morati promijeniti. U nekim laboratorijima nemate po defaultu dozvolu pisanja u direktoriju, odnosno mapi gdje je instaliran MATLAB, jer po defaultu vam on stavlja tekući direktorij u program files negdje i onda u tom slučaju obavezno morate promijeniti tekući direktorij na neko mjesto gdje imate dozvolu pisanja. Tu s desne strane imamo nešto što se zove workspace, dakle prostor za smještaj varijabli ili radni prostor MATLABa i još ovdje dole command history. Dakle, tu će biti spremljen popis naredbi koji ste koristili tokom vašeg rada s MATLABom. Ne mora nužno ovo izgledati na ovaj način, dakle, ovisno o instalaciji, ovo može biti malo drugačijeg izgleda, međutim, s vremenom ćete se naviknuti na to. Uvijek možete i podesiti da to izgleda onako kako vam odgovara. Što se tiče uputa, dakle, u početnom dijelu rada s MATLABom, pratit ćemo upute koje su na Moodle objavljene u obliku knjige za svaku vježbu posebno. I ovdje na ovom početnom dijelu imamo, dakle, uz ovo što smo do sad napravili, piše da je ispitamo funkcionalnost naredbi help i look for za početak. Dakle, naredba help je jako korisna ako znate ime naredbe koje želite koristiti. Pa primjerice, ja ću sad utipkati help diary. Dakle, znam da postoji naredba diary koja je zapravo dnevnik rada u MATLABove sesiji. Šta ona radi? Dakle, sav tekst koji unosite u ovaj komandni prozor MATLABa, ona može sačuvati u neku datoteku i vi tu datoteku onda naknadno možete pregledavati, vidjeti što ste radili u toj sesiji MATLABa i eventualno reproducirati, raditi s tim dalje što vas je volje. Kako se radi sa diarijem? Tu bi sad pročitali, dakle, sve potrebno što vam treba da radite sa tom funkcijom. Diary on uključuje diary sam po sebi. Imate prije toga diary pa file name, dakle možete odabrati ime datoteke u kojoj želite da vam se spremi taj tekst. Diary off, znači jednostavno isključuje dnevnik, pa možemo probati recimo diary dnevnik. Dakle, primijetite ovdje s lijeve strane u current folder, koji inače ako krenete tekst raditi prazan, dakle nemate nikakvih podataka. Dakle, ja ću sad ovdje pisati nekakve druge naredbe i na kraju, nakon što zatvorim dnevnik, u toj datoteci će biti smješteno ono što sam pisao. Dakle, sad smo isprobali funkcionalnost naredbe help na primjeru diarija.
Druga korisna naredba je look for. U slučaju da ne znate točno kako se zove neka naredba, look for možete koristiti ako znate barem opis ili neke ključne riječi koje su vezane za tu funkciju. Recimo, ja ću tražiti nekako crtanje, look for plot, i sad MATLAB pretražuje sve što je vezano za nekakve plotove i ispisuje to na ekranu. Ima u ovom primjeru očito jako puno toga, pa treba biti strpljiv dok se sve izlista. Dakle, s lijeve strane vidite imena funkcija koje imaju veze sa plotom, dakle kako MATLAB traži po nekakvim ključnim riječima i opisu koji vidite ovdje s desne strane. I vi nakon toga odaberete ono što vas konkretno zanima iz tog cijelog popisa. Dakle, u ovom slučaju smo dobili jako puno tih naredbi. Da vidimo na sam početak, evo tu se nalazi naredba plot koju ćemo mi koristiti nešto kasnije. Pa ako kliknete recimo na nju, dobit ćete opis naredbe plot. O njoj ćemo reći nešto više kasnije. Dakle, ista je stvar kao da sam ovdje upisao help plot, ako sam znao ime te naredbe od početka. Toliko za sada u ovom videu, nastavit ćemo dalje s varijablama u sljedećem.